Što ovogodišnji sajam Gast znači u promociji vještina koji su današnji barmeni pokazali ovdje? Ne samo ovaj Gast, i svi ovi Gastovi do sada, ovih 15 godina koliko se održava Gast sajam, puno su pružili nam i barmenima i on jako puno znači u turizmu. Jer tu na Gastu tu možete vi vidjeti mlade barmene, konobare koji se natječu u svojoj struci i to je u susret ljetu jedna jako dobra promidžba za hrvatski turizam. Bez ovih mladih ljudi na kojima gradimo ovaj turizam ne bi mogli i tako nam je drago što je bila dvorana prepuna sa mladih đaka iz strukovne škole u Splitu, tako da prenosimo na njih znanje i svoje iskustvo mi stari barmeni. Sljedeće godine ponovo ovdje? Svakako, sljedeće mi tradicionalno nastupamo, od prve godine nastupamo sa gospodinom Bagarićom u dogovoru i na promidžbi hrvatskog turizma, na promidžbi naše barmenstva, jer naše barmenstvo mi smo prepoznati u svijetu, bili smo jedni od najboljih na svijetu. Kolega predsjednik sekcije Frano Stjepović je bio svjetski prvak, moja malenkost bio također svjetski prvak u stručnom radu 2002. godine i najbolji koktel 4. mjesto na svijetu. Dalje imam isto prvo mjesto u bezalkoholnom koktelu koji jedini sam dobio nagradu $10.000 za taj koktel. Ne? Antonija, koliko si dugo barmenica? Godinu dana. Godinu dana? Da. I već nagrada? Ovo je druga. Što si danas dobila na Žnjanu? Kako priznanje? Dobila sam priznanje za najmlađu natjecateljicu. Riječ dvije o današnjem takmičenju, o kolegama, kolegicama. Svi su super i čestitam svima. I nadam se da ću i do godine sudjelovati u natjecanju, bilo je lijepo. Evo, po 7. put je organizirano regionalno natjecanje barmena, učestvovalo je 16 natjecatelja i drago mi je što sam od 7, evo 5. put pobjedio. Što priznanje znači za vas? Najteže je pobijediti u svom gradu. Prije 15 dana vratio sam se s međunarodnog natjecanja barmena Trofej Crne Gore, gdje sam osvojio prvo mjesto i bio pobjednik tog natjecanja. Ovi su mi domaći najdraži pekari i najdraže nagrade. 30% od učesnika natjecatelja sudjeluje na državnom prvenstvu, a državni prvak sudjeluje na svjetskom prvenstvu u Singapuru. Što ovogodišnji sajam Gast znači za promociju koktel akademije kojoj vi pripadate? Pa jako puno, jer nažalost ljudi iz drugih profesija su se uvukli u ugostiteljstvo i turizam. Neki to izvrsno rade, međutim jako puno ljudi u ugostiteljstvu i turizmu koji su došli iz drugih branša slabo rade posao barmena ili dok mi barmeni izvodimo barmenske šouve za barom, oni vide kako se radi fire show i tako dalje i oni to pokušavaju. Nekad ima i težih posljedica. Za pripremiti jedan dobar koktel treba jako puno vremena, truda, entuzijazma, ljubavi prema poslu, upornosti. Treba puno proučavati alkoholne baze, likere, sirupe i tako. Nije to baš jednostavan posao, a di su dekoracije koje su stvarno mašta, na mašti na volju. Za pripremiti dobru dekoraciju stvarno treba puno i ljubavi i vizije i vremena.